Ja sam Balić Marijan iz OPG-a Balić. Bavimo se proizvodnjom češnjaka zadnjih 10 godina. Do same ideje oko proizvodnje češnjaka došli smo sasvim slučajno istražujući tržište u kojem je u tom trenutku nedostajalo domaće robe, poglavito češnjaka. On je i danas deficitaran na policama trgovačkih lanaca. Mi smo kroz 10 godina vrlo uspješne suradnje sa trgovačkim lancem Lidl tu proizvodnju podigli sa 1 hektara na 25 u prosjeku. To su proizvodnje koje se kreću otprilike između 100 i 150 tona češnjaka godišnje. Dio od tog češnjaka koristimo za sadnju i trenutno se na OPG-u nalazi oko 10 zaposlenih osoba plus sezonci, ovisno o potrebama kroz godinu. Godišnje proizvedemo na površini od otprilike 25 hektara do 30. Godišnje proizvedemo između 100 i 150 tona češnjaka. Priprema je, odnosno sama proizvodnja češnjaka zahtjeva dobru pripremu zemljišta. Ovdje nemamo problem sa dobrom pripremom s obzirom na izuzetno kvalitetno tlo. Priprema sadnog materijala, sadnja, njega, odnosno proizvodnja tog češnjaka koja traje cijelih 9 mjeseci i berba češnjaka koja se događa sredinom ili u drugoj polovici 6. mjeseca. Tada je najintenzivniji period u godini kada je berba i kada jako puno toga mora biti brzo odrađeno kako bi ta roba bila dovoljno kvalitetno da se može naći na policama trgovačkog lanca. Riječ je o kompletnoj domaćoj proizvodnji od početka do kraja. Sve ono što zasadimo isto tako i prodamo na hrvatskom tržištu. Cijela proizvodnja češnjaka odvija se u mjestu Ilača na krajnjem istoku Hrvatske u Srijemu. Zbog te lokacije i lokacije gdje se proizvodi nazvali smo ga srijemski češnjak kojeg možete naći na policama trgovačkog lanca Lidl. S Lidlom surađujemo u biti u samih početaka i to je sada već 10 godina, vrlo uspješno rekao bih i jako smo zadovoljni kao partner u toj cijeloj priči. Češnjak je najjači izvor zdravlja i najjači prirodni antibiotik, te vas pozivam sve da prošetate do police češnjaka u Lidlu po svoju dozu zdravlja.